Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. Ponovljeni kotarski izbori na Splitu 3 održat će se u nedjelju 29. siječnja. Nositelj liste SDP-a Edin Nurkić poziva svoje susjede da izađu na izbore. Istaknuo je za koje će se promjene zalagati ako dobije povjerenje stanovnika Kotara. Kotar Split 3 je 80-ih godina bio urbani centar Splita, a danas Kotar kojem su prijeko potrebna ulaganja, smatra Edin Nurkić. Promjene su potrebne velike. To znači mi smo koristili, kao što sam ja i rekao, prije mi koristimo sve što su neki drugi, znači naši roditelji, izgradili. I onda smo došli i rekli smo, ovo je velebno, ovo je predivno, s ovim ovo izlažemo, s ovim se hvalimo, znači u Hrvatskoj i u svijetu, ali da bi ovo ostalo i da bi ovo i raslo dalje, trebate početi ulagati. Edin Nurkić navodi kako su ispred liste SDP-a izradili 4 stupa rasta i razvoja Kotara, a prvi je održiva urbana mobilnost. Parking je u svakoj ulici. Znači, imamo situacije koje smo gledali kroz Smrdećac da ljudi protestiraju tako što pilaju znakove. To je znači znak za uzbunu. Imamo mjesta kao što je Vrančićeva gdje ljudi izlaze i već godinama se bune i traže da se riješi njihovo pitanje. Imamo pitanje Ruđera Boškovića gdje zapravo dostava i sve se rješava kroz relativno mali usku ulicu. I tu je problem jer ljudi moraju parkirati, a dostavna vozila uvijek riskiraju kad prolaze tim mjestima. Znači, jednostavno, u urbanoj elementima moramo odrediti kad će ljudi dostavljati, gdje će ljudi parkirati. I onda ćemo riješiti jedan dio problema. Nurkić navodi kako Kotar ima veliki potencijal za provedbu kulturnih i sportskih aktivnosti, a potrebna su ulaganja i u zelenu tranziciju. To znači riješiti pitanje mjesta spremnika otpada. Mislim da je Kotar Split 3 zaslužio da ovdje budu veliki spremnici, su velike potrebe za odlaganje otpada, a i želimo razdvajati, to je zelena tranzicija, prema tome moramo imati velike spremnike, jer imate ovdje prostora u kojim imate samo spremnike za kombinirani otpad, što nije primjereno. Znači, trebamo napraviti zelene otoke. Pitanje mjesta gdje se ljudi druže, a to su trgovi, njih treba urediti i osmisliti. U današnje vrijeme digitalne tehnologija, u vrijeme kada imamo ispred nas, znači u našem Kotaru, sveučilište, koje je zapravo centar znanja, mi smo tu da ih pozovemo da skupa s nama napravi rješenja. Jedan wow park im nije dovoljan, te smatra kako trebaju više brinuti o kućnim ljubimcima i njihovim potrebama, a njihova lista, kaže, ima sve potrebne kvalitete za rješenje problema u Kotaru. Zato što smo ovdje, tako reći, od rođenja, zato što je ovo naše, pripadamo, i ono što je najvažnije, znamo odgovoriti na ona temeljna pitanja, a kako? To je kako riješiti stvari u Kotaru, i ono što ljude uvijek zanima, i to je i tako je u redu, da znaju odgovor kada će se nešto napraviti, a kada već to mi odredimo kao kotarski vijećnici u dogovoru sa gradom, u dogovoru sa svima koji sudjeluju u tom procesu, onda je vrijeme i da oni to saznaju. Proračun gradskog Kotara, koji iznosi oko 20.000 eura, Nurkić kaže kako nije dovoljan za sve probleme, no vjeruje u suradnju s gradskom vlašću. Ja sa gospodinom Puljkem, pozivajući se na kompetenciju, pozivajući se na program koji ima centar, nadam se da ćemo postići suradnju, jer centar je između ostalo kompatibilan s nama i on zapravo predlaže slične stvari. Ono što mi unosimo, unosimo strast, unosimo duh. Znači, ono što mi pripadamo jednoj socijaldemokraciji, i taj duh, ja mislim, da nosi ovaj kvart. Svi koji znaju moj životopis znaju da sam korakom po korakom uspijevao doći do financijskih sredstava. To ćemo i uspjeti i sada. Zašto? Zato što smo projektno organizirani, program nam je jasan i vrlo je teško ne prihvatiti nešto što je prihvatljivo. Odlasci na ponovljene izbore Splićanima nisu nepoznati, a Nurkić smatra kako oni mogu donijeti boljitak upravo građanima. Izbori u Splitu 3 se ponavljaju zato što se nije moglo dogovoriti kako naprijed.
Prema tome, to su i, kao što znamo, mi uvijek biramo vijećnike, oni imaju svoje osobne izbore, osim što su i predstavnici određenih stranaka. I oni u tim trenucima donose odluke koje mogu za ljude biti dobre, ali mogu i biti loše, jer neka ljudi vole ponavljanje izbora, mi smo u Splitu već pokazali i za grad da ponavljanjem izbora možemo zapravo pokazati da želimo nešto novo. Tako da ni ovo ne mora biti samo po sebi loše, nego će dati mogućnost ljudima da se odluče i da se, nadam se, što više participira. Kotarske izbore prati mala izlaznost građana, no Nurkić se nada kako će građani uvidjeti važnost izbora i u nedjelju ispuniti građansku dužnost. To je poziv da svi izađemo u nedjelju 29. siječnja od 7 do 7 sati u Getaldićevu 13, da kako bi pokazali da nam je stalo do našega mjesta, do naše ulice, do našeg vrtića, do našega parkića, do našeg trga, i da nam je stalo, kao što sam rekao u onom projektu, ima jedan projekt, a to je do zelenog ulaza. Budem li izabran, između ostalog daćemo i nagradu Kotara za zeleni ulaz. To pozivam i gospodarstvenike, a i naše povjerenike da urede ulaze u svoje portune. 29. siječnja, osim na Splitu 3, ponovljeni kotarski izbori će se održati i na Mertojaku. Na prvoj ovogodišnjoj skupštini Splitsko-dalmatinske županije u veljači bit će predstavljen i novi vijećnik iz oporbene kvote koalicije za član stranke Pametno za Split i Dalmaciju, Jakov Prkić. Poznato lice na političkoj sceni sada će u fokusu imati regionalne teme, a koje doznajte u razgovoru koji je pripremila kolegica Sandra Barčat. Poštovani gledatelji, rećemo dobar dan našem gostu u studiju, gospodinu Jakovu Prkiću, sada županijskom vijećniku stranke Pametno za Split i Dalmaciju. Dobro nam došli, idemo s onom najgorućom temom, trenutno zakon novi o pomorskom dobru. Jeste li zadovoljni uopće sa tim prijedlogom što smo do sad vidjeli u javnosti? Da, do sad smo vidjeli novi prijedlog, odnosno nacrt novog prijedloga zakona o pomorskom dobru u morskim lukama, iako je to ono što se tiče sabora, odnosno, ajmo tako reći, više razine vlasti, to se naravno reflektira i na sve nas, i ako taj zakon prođe, županija će imati važnu ulogu u tome kao jedinice lokalne samouprave. Osobno mislim da zakon nije dobar, da ima puno nedorečenosti i puno upitnika koji se postavljaju, odnosno koji su pred nama, i neće biti lako nikome ako ovakav zakon stupi na snagu. Najčešće se sad spominju ove ograđivanje plaža, pa ili se plaže mogu graditi ili ne. Zbilja tamo piše da se prirodne plaže ne mogu graditi, ali se isto tako daje mogućnost uređenim plažama da se okupiraju sa sadržajima koji baš i mi nećemo moći utjecati na to. Zakon također nije dobar ni za sportske lučice, odnosno za klubove, najviše jer su to jedrilići ili veslači ili što. I oni će isto imati problema, pogotovo i sa financiranjem, a i samom namjenom te luke se spominje samo sportska lučica za vrhunski sport, a to sad razlikovati vrhunski sport, koje kategorije, koji sportovi, to će biti po meni poprilično komplicirano. Bilo bi najbolje opet nekako doći do nekog zajedničkog dogovora, mislim na saborsku razinu, odnosno na razinu zakonodavstva, odnosno zakonodavca sabora koji donosi taj zakon, i sjesti zajedno i pokušati naći nekako rješenje. Bojim se da od ovoga zakona kakav sad izgleda da će se teško nekim amandmanima to moći popraviti. Gospodine Prkić, do 17. prosinca bile su prihvaćene primjedbe svih građana, udruga, političara. Da. Sada je to u saborskoj raspravi, od srijede kreće sa saborskim tim raspravama. Međutim, vidim da se mnogo toga promijenilo od onih prvih predstavljanja. Naime, sada su ušle neke druge komponente. Premijer Plenković je veoma ljut, uspoređuje neglasanje za Ukrajinu i za obuku vojnika sa našim zakonom. Ali zakon nakon 20 godina dolazi, treba se promijeniti. Ne možemo ga ovako napraviti ofrt, što bi se rekao. Tako je, ma teško tu miješa kruške i jabuke. Nema to veze nikakve sa Ukrajinom, ovo se tiče svih nas. I mi smo ti koji ćemo to sutra osjetiti. Ja nekako mi se čini da u ovom zakonu ima poprilično lobiranja velikih turističkih kompleksa, velikih hoteljerskih kuća, i da ima lobiranja marina, znači vlasnika marina, i da je to po meni ključan problem i na to bi trebalo obratiti pažnju. A hoćemo li mi na kraju imati ovakav zakon, ja se iskreno nadam da neće, da će on biti puno bolji nego što sada izgleda. A što onda očekujete? Hoće li građani morati na ulice, hoće li udruge morati organizirati prosvjede, zato što na neki način sve reakcije više nisu uopće bitne? Pa ja se nadam da nećemo na ulice, da će doći do razuma i da ćemo
konačno taj zakon prepraviti kako treba, ako treba napisati novi. U pravu ste, vi imamo sad postojeći zakon koji ga mijenjamo koliko 20 godina, pa imamo tu uredbu o koncesijskim odobrenjima koja se najviše tiče jedinica lokalne samouprave, jer je najveći broj plaža pod koncesijskim odobrenjima, puno je manji pod koncesijama, koja je ono zastarila, gdje ne možete uopće naplatiti nekakav sadržaj koji se nalazi tamo i koja je u biti uopće loša. Eto, najkraće rečeno, ta uredba se mogla mijenjati do sad na desetke puta, bilo je prilika svakoj vlasti da to napravi, niko to nije napravio i sad se pokušava kroz novi zakon i to uključiti, ali opet bojim se da nećemo tu daleko doći. Naime, koliko sam primijetila u novom prijedlogu, kažu da jedinice lokalne samouprave dobiju veću ingerenciju. Je. Poglavito koncesijska odobrenja postaju u dozvole. Tako. Sa godine dana idu na pet godina, što je opet logično, i da će sada komunalni redari imati više mogućnosti naplaćivanja. Hoćemo li spriječiti devastaciju obale? Mi smo do sad imali, znači, lučke kapetane, lučke inspektore, to kontrolirati, to što je njima nemoguće. Oni bi prvenstveno trebali kontrolirati sigurnost plovidbe na moru, a ne ono što se gradi na pomorskom dobru. Sve se to mijenja i lokalni komunalni redari imaju veće ovlasti. To je dobra stvar. U tom smjeru bi trebalo ići. Ali isto tako, u tom zakonu stoji da, ne znam, plaže u naseljenim područjima će moći 50% plaže se ono skroz komercijalizirati, znači 50% plaže vam je praktički izgubljeno. A u mjestima koja nisu naseljena čak i do 70%. Znači, ako se vi malo maknete iz nekog naseljenog mjesta, vi teško možete očekivati da ćete moći negdje baciti svoj ručnik i leći. Znači, imat ćemo problema očito, ali nadamo se da će to sve na neki način anulirati. Vi sad postajete novi županijski vijećnik. Tamo je koncesija najbitnija, što se kaže, i za pomorsko dobro i jedna vrhunska aplikacija gdje je ukazivala na nerede, na sve. Koliko možemo kroz te koncesije zaštititi naše blago? Je ta aplikacija korak naprijed, popriličan korak naprijed, i na tome treba i dalje raditi. Mi se svi moramo potruditi da zaštitimo. Jer ja sam uvjeren, znate onu priču, kad nekome date mali prst, on uzme cijelu ruku. Tako će vam se dogoditi, bojim se i ovdje. Ako mi sad popustimo, bojim se da smo izgubili bitku zauvijek i da ćemo imati situaciju naplate doslovno svake plaže za nekih 10 ili 20 godina, što nije dobro. Idemo sa ovom pričom, na čemu će biti vaš fokus u Županijskoj skupštini? Imate li već neku ideju kako pomaknuti cijelu priču? Znači, ja ovdje u Županijsku skupštinu ulazim kao rezerva, ajmo tako reći. Kolegica Maja Jurišić je stavila mandat u mirovanje, znači ja sam minimalno županijski vijećnik 6 mjeseci. Hoće li to biti duže, ne znam, to ovisi isključivo o njoj. Znači, moj fokus, osim sami ste rekli, koncesija pomorskog dobra, bit će i gospodarenje otpadom. Rekao bih čak najveći fokus na tome. Župan ima i važnu ulogu u tome. Mi, znate, sami gotovo 20 godina čekamo regionalni centar za gospodarenje otpadom. Ta cijena toga regionalnog centra raste iz godine u godinu i on će nas koštati sigurno više od 60 milijuna kuna. Sad se tek počelo graditi pristupne ceste. Bojim se da će ta gradnja toga centra, ako ne bude problema, trajati minimalno 3 godine, što nije malo, i čeka nas nakon toga probni rad koji neće trajati kraće od godine dana, znači mi minimalno iduće 4 godine nećemo imati regionalni centar za gospodarenje otpadom. Gospodin Prkić, ili uopće se nadate da ćemo ga imati? Naime, mnogi kažu da kad se napravi sada i sa tim novim programom, sa tim novim izmjenama, da ćemo dobiti tvornicu bez postrojenja, odnosno automobil bez motora. Pa, to isto je također lako moguće. Mi još uvijek ne znamo kakva će točno tehnologija biti, odnosno nešto se zna, ali to što se zna ne znaju se detalji. Imamo loše primjere regionalnih centara u Istri, Kaštijun, u Primorsko-goranskoj županiji i Marinšćina. Ogromni problemi i sad i oni trebaju ogromna ulaganja. Sve vam to na kraju opet kreće iz početka zato što dobivaju, znači, otpad koji treba, prvo dobivaju ogromne količine otpada, se ne razvaje dovoljno, i dobivaju ogromne količine otpada koje treba sortirati, a to nije baš jednostavno kad radite sa velikim količinama. Naš regionalni centar je predviđen za 50% otpada kojeg trenutno imamo, a mi još nismo došli u prosjeku ni na 20% mi u našoj županiji odvojenog prikupljanja, i tu vidim ogroman problem također. Ali je još veći problem što malo pričamo o tome da jedinice lokalne samouprave, odnosno mi građani, već godinama plaćamo kazne. Tako je. Mi, u biti, nisu vam se još počeli naplaćivati kazne kako treba, jer to nam tek predstoji. Ali sa svim naplatama tih kazni, i to bi nam bilo u biti, čak apsurdno zvuči, ali bacanje na jednu hrpu i plaćanje kazni je jeftinije za jedinicu lokalne samouprave nego odvojeno prikupljanje i zbrinjavanje. Zato što su cijene zbrinjavanja otišle u nebo.
Tona plastike morate platiti 1200 kuna da neko zbrine. Također i za biootpad. Nekad ste mogli papir prodati za 600 ili 800 kuna tonu, danas možete samo za 100 kuna. Možda ćemo sutra morati plaćati da nam se papir odveze. Što je, smo došli u situaciju, sami smo se doveli u to. Zašto? Zato što nemamo infrastrukture, nemamo kompostane, nemamo sortirnice. 30% otpada je komunalni otpad, odnosno biootpad. Znači 30% otpada da imamo kompostanu mi bi mogli zbrinuti i od toga napraviti korisnu sirovinu, odnosno kompost koji bi poslije mogli ili dijeliti građanima ili čak prodavati. Gospodin Prkić, vidim da vas čeka sad dosta posla u Županijskoj skupštini i ja vam zahvaljujem na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama. U Solinu se održava manifestacija Winterfest, zimski festival koji kroz 4 teme prikazuje svu kulturnu, prirodnu i vjersku baštinu najmlađeg grada u Hrvatskoj. Naša ekipa pridružila se jednoj od radionica za najmlađe koja je održana u galeriji Zvonimir. Anđele čuvaru mili, svojom snagom zakrili, kad prema Božjem obećanju čuvaj mene noću danju. Čuvaj mene pakri brani, da mi dušu grijehni hrani. Kad sa ovog svijeta pođem, da vjerno u nebo dođem, da se od nje s tobom mogu vječno klanjati dragom Bogu. Uz recitaciju o anđelu, solinski mališani su izrađivali njihove čuvare u različitim likovnim tehnikama. Jer se kroz umjetnosti razvijaju i djeca, njihov način razmišljanja, ono što vide, oni to jednostavno prenose, upijaju, osjećaju. I jednostavno, meni osobno, je uvijek moto da se duša hrani lijepi. To mi je kao moto svih radionica i sve ono što vide i dožive, oni to jednostavno prenose dalje. Prihvaćaju kroz čitavu ovu salonu, kroz prošlost, povijest. To njima nije nikakva prepreka, nego im je samo neka stepenica za nastavak toga rada. Motiv anđela je jednostavno kroz ovaj Solin Winterfest u dijelu ove vjerske baštine uzet kao takav motiv, ali s tim da djeca shvate da ti anđeli, u stvari kroz vjersku, anđeli su u nekom drugom vremenu, nekom drugom, ali žive, šalju nam poruke Božje, da i oni to prihvate, da imaju svak svog anđela čuvara, neko i više, iskreno im treba. Od naslikanog do bojanog anđela, pa sve do anđela izrađenog od papira. Djeca su se brzo snašla, a pokazala su nam i rezultate njihovoga rada. Nacrtala sam ka pomoć ove knjige tamo. I što si sve koristila kako bi ga nacrtala? Hlomastere i ovi crni hlomaster. A volim crtati duge, pa crtam tužne vrbe, rijeke i potočiće nekad kući. U radionici mi je dobro, a anđela sam radila, crtala sam ga crnim flomasterom, a bojala isto flomasterima. Prvo sam izrezao krilo, pa sam uzao to, zalijepio sam. Po saviti i onda ostaviti i onda sam ovo sve zalijepio i onda mi je tete stavila glavu i onda ovo i onda sam ga ja ukosila. I gdje ćeš sad s tim anđelom? Kuće. Je li ima neko posebno mjesto već spremno za njega? Da. Hoćeš mi otkriti koje? Ne. Moj tata je vatrogašač, iz vatrogašača je došao jedan, iz vatrogašača jedan prijatelj mog tate, pa nas je vozio ovdje. I kako ti je na radionici? Dobro. Hoćeš li opet doći? Da. Radionice je osmislila voditeljica Lucija Gelo, koja je godinama radila u dječjem vrtiću Salona, a smatra kako se djeca kroz ovakav tip rada trebaju upoznati sa kulturnom baštinom njihovog grada Solina. Tako da je čitav moj rad nekako bio povezan sa Salonom, sa kulturnom baštinom i
radili projekte, u stvari jednostavno se to vuklo da bi se projekti provlačili kroz kulturološki ambijent koji su djeca prihvatila i trebaju prihvatiti kao dio svoga identiteta. U galeriji Zvonimir postavljena je i izložba koju će biti moguće pogledati na manifestaciji Noć muzeja, a radi se o umjetniku Ivanu Mirkoviću koji je djed voditeljice likovnih radionica Lucije Gelo. Dogodilo se da se ova radionica održava u isto vrijeme kad pred Noć muzeja, kada se otvara izložba Ivana Mirkovića, koji je moj nono. I ja sam isto odrasla u njegovom ateljeu, radeći s njim. Iskreno, bilo je izložbi u Splitu, na raznim mjestima, on je izlagao za života i vani u Europi, a prvi put je u Solinu i drago mi je da se i Solin vidi i barem dio rada koji je on napravio, premda ovo što je ovdje izloženo je samo obiteljsko. Nisu dovedeni nikakvi, nije nik drugih izvora, nego samo one slike i kipovi u obitelji Mirkovića. Pretpostavljam da ste vi izrazito ponosni na to. A normalno da sam ponosna i da jednostavno je, da se upozna i Solin sa tim radom. Nisam o tome baš puno govorila, za reći pravo. Nema problema, da pače, ali evo, izgleda ste se i vi našli umjetnosti i da ipak umjetnost, ono što kažu, to je sve u genima. Čini se da je to točno, barem po vašem primjeru. Vjerovatno nije baš da slikam i radim, ali kroz ove radionice osmislila sam program očuvanja kulturne baštine koje je Ministarstvo obrazovanja prihvatilo i kao tako sam ga mogla provoditi i van radnog vremena sa svom djecom Solina, što je meni bilo izuzetno drago. A sada nastavljam povremeno sa turističkom zajednicom, isto tako radim. Jedno od najpoznatijih dijela umjetnika Mirkovića je kip kraljice Jelene. Užurbane pripreme u Solinu teku i u Gašpinoj mlinici kako bi sve bilo spremno za manifestaciju Noć muzeja. Udruga Solinjani u suradnji s koncesionarima Gašpine mlinice, ali i Solinskom turističkom zajednicom, pripremila je zanimljiv program za sve posjetitelje, a nit vodilja je prikazati kako su živjeli naši preci. Ubaštore, ovo je zadnja ruka bile. Ma evo ti ga. Moja je ova. U Gašpinoj mlinici igrala se briškula i to uz domaće vino, a dvojici članova udruge Solinjani u igri će se moći pridružiti i posjetitelji koji dođu na manifestaciju Noć muzeja jer, kako kažu, igra se u četvero. Kad smo u dva, onda igramo duplu briškulu, a danas je četvero bilo drugačije malo. Uvijek se mora igrati u četvero. Eto, to sam ti ja reći. A ovo je iznimna situacija, vas te dvojica? Ovo se reče te štavilica. Znači, ovo je u dva. To se igra po pol litre, a kad se igra u četiri, igra se za litru. Ono što će zasigurno privući pažnju posjetitelja je odjeća koju su nosili stari Solinjani. To smo sve šile mi između sebe i sve smo to tako polako jedna s drugom. Kako šta nam ova manifestacija traži, to mi tako radimo. Ovo je starinski kombinet koje su stare Solinjanke donosile u dotu i spleteno od vune. Zimski kombinet, a ovo kad su bile malo elegantnije. Odakle ga, kod vas? E, to mi je od pokojne babe. Ali sam morao staviti naftaline da je gagrca ne dođe. Hoće li nastaviti svoje nasljeđe dalje? Ostavit ćemo ga za uspomenu, pa neće ga niko nosi, ja mislim. Jer to danas grebe. Biće tu i bogata gastronomska ponuda s pomno biranim jelima, koja također datiraju iz nekih prošlih vremena. Mi smo ovom prilikom ovdje, spremamo se za dan muzeja, u stvari Noć muzeja, koja će biti 27. sad u petak u 6 sati. Ovom prilikom pozivamo sve gledatelje da nam se pridruže. Mi smo se tu sastajemo i sastajat ćemo se da bi prikazali i održavali starohrvatsku kulturnu baštinu, kako kroz radionice, tako i kroz manifestacije, koja je ujedno, ovo, kao što sam rekla, Noć muzeja, sa udrugom Solinjani i turističkom zajednicom grada Solina. Tom prigodom, kao što ste vidjeli ovdje na našem stolu, bit će i hrane i pića, sve domaće, sve ekoproizvodnja. Pokušat ćemo pokazati ljudima koji dođu
kako se to radilo, kako se, pokušat ćemo vratiti evo život mlinici. Kako je nekako... Nešto zanimljivo je i u vašoj ruci. Tako je, ovo je kudilja i vrteno, tu se prede vuna da se tada u to vrijeme su se plele bičve. Jedna je ovo od brojnih manifestacija na kojoj sudjeluje udruga Solinjani. Godinama se trude ukazati mladima na pomalo zaboravljene običaje. Oživljavamo običaje starih Solinjana iz mještana, šta se kuvalo, šta se, evo sad noć muzeja, kako se živilo onda, šta se spremalo, pripremalo i tako. Manifestacije iz Solinskog lonca, to je nama najbitnija manifestacija iz Solinskog lonca, šta su jeli naši stari. U petak u Gašpinoj mlinici program će započeti u 18 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa doznajte i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!